U svetište Svetog Ive u Podmilačju, najvećem bosansko-hercegovačkom svetištu, Sveti Ivan Krstitelj slavi se i kao zaštitnik u Travničkoj župi. Centralnu svetu misu u Travniku u crkvi Svetog Ivana Krstitelja predvodio je monsinjor Željko Majić, banjalučki biskup. Prije početka svete mise i obraćanja biskupa, župnik Travničke župe velečasni Josip Lebo pozdravio je prisutne, a zanimljivo je spomenuti da su velečasni Lebo i monsinjor Majić kolege iz bogoslovije, te da su 1988. godine zajedno i zaređeni za svećenike. Dragi štovatelji Svetog Ive, dragi hodočasnici, domaći župljani iz Travnika, okolnih župa iz Lašvanske doline, kao i iz područja Zenice, Skopaljske doline i okolo, sve vas srdačno pozdravljam. Dobrodošli Svetom Ivi u Travnik, malo svetište, drago svetište Svetog Ive, koje nas uvijek potiče i poziva da, ugledajući se u Svetog Ivana, znamo i sami korigirati svoje osjećaje, svoje postupke, svoja djela i usklađivati ih sa Božjim zapovjedima. Braćo svećenici, redovnici, sestre redovnice, dragi župljani župe Svetog Ivana, Svetog Ive u Travniku, dragi hodočasnici kako Lašvanske doline, tako i svih drugih krajeva koji se danas pohrlili ovdje u Travnik, da se pomolite, da molite moćni zagovor Svetog Ivana Krstitelja za vaše životne potrebe, osobne, obiteljske i sve ono što mi u srcu nosimo i kažemo, to danas želim Gospodinu prikazati. Evo, sve vas iskreno radosno srca pozdravljam i zahvaljujem velečasnom Josipu, župniku i dekanu koji me je pozvao da danas ovdje s vama slavim svetu misu u čast Svetog Ivana Krstitelja. Dakako, da zahvaljujem i zahvaljujemo sinjoru Tomi Vukšiću, nadbiskupu, s kojim čijim blagoslovom ovdje dolazim i ja i njega uključujem svete molitve i šaljemo iz ovoga slavlja iskrene i bratske pozdrave. Želim na početku ove svete mise svima vama koji danas slavite imendan, nosite ime Ivan, Ivana, Ivo, Ivica, kako već sve imamo te izvedenice, iskreno čestitati i obećati da ćemo, evo vas od okupljene i sve naše drage prijatelje sa ovim čestim imenom u hrvatskom narodu uključiti u naše misne molitve. Centralnom misnom slavlju na sam patron župe prethodile su i dvije ranije mise. U 7:30 misu je predvodio župnik Lebo, dok je u 9 sati bolesničku misu predvodio velečasni Ivo Ježđić, pastoralni saradnik u Novom Travniku. Proslavi patrona prethodili su i mise trodnevnice. Župa Travnik spominje se još daleke 1623. godine, a obnovljena je 1879. Nekoliko godina kasnije, tačnije 1881. započinje gradnja nove župne crkve, koja je zamišljena dvostruko veća nego što je izgrađena. Ipak, unatoč planovima, projekt župne crkve je smanjen. Dovršena je 6 godina kasnije, 1887. a posvetio je tadašnji vrbosanski nadbiskup dr. Josip Štadler 15. jula 1888. u čast Svetog Ivana Krstitelja. Upravo je u ovoj crkvi Svetog Ive u Travniku 9. oktobra 1892. kršteni bosansko-hercegovački nobelovac književnik Ivo Andrić, a njegov kip danas se nalazi u dvorištu ispred župne crkve. Sveti Ivan Krstitelj bio Isusov prethodnik koji je prepoznat po tome što je krstio Isusa. Sin je starozavjetnog svećenika Zaharije i Elizabete, rođakinje od Marije, djevice Bogorodice. Rođen je na sam kraj 1. stoljeća prije Krista. Kao njegov spomendan slavi se datum njegovog rođenja 24.6., ali se također svečano obilježava i dan njegove smrti, koji se naziva i Sveti Ivan Glavosjek 29.8. U čast Svetom Ivanu Krstitelju podignute su mnoge crkve. Sveti Ivan zaštitnik je izvora vode, pastira, zemljoradnika, vinogradara, arhitekata, zidara, klesara, tesara, restauratora, kovača, kožara, krznara, sedlara, dimnjačara, gostioničara, pjevača, plesača, glazbenika i domaćih životinja. Svetom Ivanu se posebno moli kod glavobolje, osjećaja vrtoglavice, vrućice, epilepsije, dječjih bolesti, straha, ali i nevremena. U našoj tradiciji Sveti Ivan zaštitnik je od psihičkih i duševnih bolesti,
a za ovu zaštitu i izlječenje posebno se moli Svetom Ivi u Podmilačju. U našim krajevima postoji ivanjski običaj, najčešće vezani uz paljenje ivanjskih kresova noć uoči blagdana Svetog Ive, što se u mnogim područjima zadržalo i do današnjeg dana.